Dakle, ovo je revija riječkog performansa, skraćeno RRP. Dakle, ovdje tu smo okupili veći broj riječkih performera, sve skupa ima 30 performera i 15 izvedbi. Tako da, mislim, došli smo do zaključka da se performansi u Rijeci odvijaju na različitim lokacijama i da bi zapravo sve tu ekipu trebalo skupiti na jedno mjesto i onda nam se Hartera i kao Hartera festival svidjelo kao ono super idejom da to ih onda ovdje okupimo. Zato je nastala cijela ta priča, tako da, ono, super, to je to. Ja sam samo htio pitati gdje se ovdje piša. A performansi? Dobri su. Koji ti se najviše sviđa? Teško mi se odlučiti jer su jaki igrači. Ili Neda, ili Dundara, ili ovaj pljuvač. Ne znam. S obzirom na osobne simpatije, Neda.